Poštovani slušatelji i gledatelji, dobar dan na početku ovo tjedne emisije Neki novi klinci u našem programu. Ministarstvo rada, Mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike uručilo je u srpnju pet državnih nagrada za humanitarni rad i volontiranje za 2021. godinu u Zagrebu. Jedna od dobitnica državne nagrade za volontiranje je i Anja Dergiz iz Podravskih sesveta, članica udruge Suma iz Podravskih sesveta, koja je zapravo i moja gošća danas su studiju. Evo, dobar ti dani, dobro mi došla. Dobar dan. Prvo da se zahvalim na pozivu i lijepi pozdrav svim slušateljima i gledateljima. Evo, važno je zapravo napomenuti da je ova nagrada najveće priznanje u Republici Hrvatskoj koje se dodjeljuje za volontiranje i doprinos društvu. Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Ovim putem odaje priznanje svim osobama koje djeluju na području humanitarnog rada te svim volonterima na nesebičnom darivanju, ne samo materijalnih dobara ili financijskih sredstava kako bi pomogli potrebitima, već je darivanju svog slobodnog vremena, svog znanja i vještina na dobrobit čitave zajednice, ali i izgradnje boljeg i humanijeg hrvatskog društva. Evo, Anja, prvenstveno čestitke na Nagradi. Hvala. Evo, što zapravo znači ova nagrada za tebe? Jesi očekivala? Pa prvo moram reći da nagradu nisam uopće očekivala. E, iako sam znala da me naš predsjednik za nagradu nominirao, nekako je prošlo puno vremena i zaboravili smo zapravo za to. I kad sam dobila poziv, zapravo u tom metru nisam ni znala o čemu se radi i ostala sam vrlo šokirana. E, a što zapravo ta nagrada za mene znači? Pa znači da ću se dalje još više truditi i jako sam nekad možda bila nezadovoljna što sam morala skakati ja u sve aktivnosti ili što se nekad možda nešto činilo nepravedno e, i možda teško. Zapravo sam shvatila da se sve to isplatilo i da sam eto čak pola godine, godine kasnije e, dobila čak državnu nagradu i zapravo sam si sama dokazala da i kad misliš da se nešto ne isplati da se zapravo stvarno isplati. Da, ova nagrada je očiti dokaz za to što da, radiš. Da. Evo, kad govorimo o tom nekakvom tvom volonterskom radu i iskustvu kako je zapravo krenula cijela ta priča? Pa krenula je vrlo neočekivano naime na kraju 2020. godine sestra i ja smo se prijavile na i dato natjecanja koje, koje je organizirala naša suma te smo osvojile nagradu za najbolji video i najbolje rješenje i nakon toga tadašnji i sadašnji predsjednik vladimir miloš upitao me želim se priključiti u udruzi e, iako sam ja bila vrlo skeptična na početku jer nije bilo e, e, volontera mojih godina i smatrala sam da sam premlada za cijelu ekipu e, i zapravo nisam htjela na početku prihvatiti poziv no e, smatrala sam da mogu probati i zapravo se pokazalo da sam ostavila zapravo najveći Um, utisak u našoj udruzi i eto, uh, iznimno mi je drago da me Vladimir upitao i da sam nada sve ja prihvatila taj poziv. Evo govorimo o udruzi Sumatisti članica, ali možemo reći i organizatorica događanja u vašoj udruzi. Pa da, uh, zadnji ugovor koji sam imala, uh, bio je namijenjen i imala sam titul organizatorice društvenih događaja, te sam uz ostale članice i volontere u našoj udruzi osmišljavala i kreirala događaje, davala neke ideje, pripomagala u tim akcijama i zapravo smo svi zajedno nekako podopirali jedni druge koji smo Uh, davali ideje i organizirali same događaje. Evo mi u Eteru zapravo pratimo rad vaše udruge, znamo da ste aktivni, puno toga se kod okay. vas događa. Imali li nekakav projekt na kojem samostalno radiš? Pa evo, trenutno provodim moj prvi vlastiti projekt, zove se Igrom do boljeg sutra i evo, u nedjelju uh, pred dva dana započeli smo s prvom radionicom. Dakle, u planu je napraviti pet e, e, radionica za djecu e, i uz to pet videozapisa. Mi smo odradili prvu kreativnu radionicu, još nam je u planu je napraviti jednu, e, te zapravo još tri e, vjerojatno radionice poput olimpijade što smo već zapravo provodili. Evo što je s aktualnim projektima u udruzi? Trenutno nam je uh, u provedbi uh, najveći projekt do sada, to je projekt Budimo aktivni zajednici kojeg financira Europska unija i to je zapravo projekt od godinu dana gdje ćemo svaki mjesec provoditi aktivnosti i za djecu i za mlade. Uh, već smo proveli neke aktivnosti poput debate u našoj srednjoj školi, uh, proveli neke uh, kvizove, bilo je to i radionica za djecu i evo u kolovozu nas čeka jedan uh, vrlo zahtjevan vikend, naime na kraju kolovoza e, kolovo, za ćemo svaki dan, z, e, svaki dan u vikendu organizirati neke događaje, tako da imamo u planu organizirati trećanje šatorijadu, imamo radionicu za djecu i u nedjelju imamo turnir u odbojci i badmintonu i beli, tako da će zaista biti e, zanimljivo u podrovskim sesvetama, ali sve te informacije i detalje bit, bit će objavljeni na našim stranicama, tako da će sve biti vidljivo na vrijeme. Eto, sigurno će sve proći u najboljem redu. Udruga druga suma A, sudjelovala je sad i s Dergezom u ljetnoj kino karavani. Kako je tamo bilo, evo? E, pa bilo je vrlo zanimljivo i ove godine je bila mala promjena jer smo imali radionice petak, subotu, nedjelju, što je bila razlika od prošle godine kada smo radili više mjeseci i malo rijeđe tako da je sada bilo malo više posla no sve smo uspjeli odlično odraditi imali smo iskustva od prošle godine i trudili smo se da djece zaista pružimo kvalitetne radionice i nadamo se da su i roditelji i djeca zadovoljni našim radom i nadamo se i buduće suradnji zrge sa trgovinama tako da. Evo tu vas onda, odnosno tu te odmah mogu i pitati za zapravo kakva je važnost ovakve udruge za vašu zajednicu pa mogu reći da do sad nismo imali ništa ovak slično u našem selu nije bilo ni sadržaja za djecu ni za mlade pa evo tako nije kad sam bila mlađa nisam imala takve nekakve prilike tako da mogu reći da je ovo zaista velika novost u našem selu e, i da smo zapravo napravili odličan posao u kratkom vremenu e, što govori i da, da nas e, ostale zajednice podopiru, da se za nas čuje i izvan našeg sela tako da evo zadovoljni smo našim radom bilo bi tu super kad bi, kad bi bilo tu još veće podrške od same naše lokalne zajednice, no o tom potom i evo, nadamo se da, da će naš, rad naše udruge ići samo u boljem smjeru. Evo, vi mladi zapravo se borite za bolji položaj prvenstveno mladih u vašoj zajednici, je li teško? Pa ponekad je teško kad ne dobijemo, kao što sam već rekla, tu glavnu podršku. E, ima naravno tu pozitivnih komentara, roditelji su zadovoljni kad imamo neke radionice za djecu i sve to. No kad, kad nemaš onu glavnu podršku s najviše vlasti i sve to, tada je pomalo teško održati tu motivaciju za rad i slično no, borimo se, nadamo se i da ćemo uskoro dobiti taj prostor i da možemo e, uskoro krenuti e, s radom kako bi, kako bi zapravo, zapravo naša druga i trebala imati i da ćemo biti spremni na još veće projekte jer zapravo nešto što nas o, ogranič, e, ograničava trenutno jest taj prostor naime ne možemo provoditi neke veće projekte e, provoditi ljude s drugim e, provoditi projekte s e, drugim državama jer kad bi ljudi dolazili u naše selo oni nemaju zapravo gdje biti, nemamo ih kamo dovesti u naš prostor i sve to tako da tu imamo mali problem ali evo nadamo se da će to kroz nekih nekoliko mjeseci godinu biti riješeno tako da je to da ćemo biti spremni na još veće projekte. Možemo onda reći da je zapravo to jedan od najvećih problema s kojima se borite? Pa to je najveći problem, da. Evo, možda nekakvi prednosti i nedostaci, nedostaci života mladih u ruralnoj sredini? Je bi nešto izdvojila, pa, spomenula? Pa prednosti posebno. su zasigurno to da imamo vrlo smiren način života u ruralnim sredinama. Manjak je taj da je to fali tog sadržaja za djecu i mlade da oni mogu negdje utići i zabaviti se da, da im bude pružen nekakav sadržaj za njih no eto mi na tome radimo da aktiviramo našu zajednicu da se svi zajedno nekako upoznamo i sami smo mi iz udruge upoznali puno drugih ljudi s kojima smo stvorili razna prijateljstva tako da težimo zapravo tome da se možemo družiti da možemo pružati sadržaje i za druge i da sve nekako zapravo bude aktivnije tako da to je nekakav naš zapravo cilj u udruzi. Evo, ono što ćemo mi, uh, Anja, još spomenuti je to da si ti odlična učenica Đurđevačke da. gimnazije. E, zapravo, za sve one koji ne znaju, Anja Dergez je ispit matematike na višoj razini državne mature riješila 95%, te se našla među 2% najboljih učenika u Hrvatskoj. Ja ću reći ajme meni. <laughs> Evo, još jednom čestitke i na ovome, Anja. Hvala. Kako zapravo usklađuješ sve svoje obaveze? puno toga zapravo radiš, evo. Pa zapravo nikad o tome nisam ni razmišljala, nekako je sve išlo jednostavno kako je moralo ići. Prošle godine jesam bila nešto aktivna i udruzi i obavljala sve svoje školske obaveze na vrijeme. Um, jedino što mogu reći je da kad sam imala vremena, posvetila sam se udruzi, kad je to bilo nemoguće, posvetila sam se školi, dakle nikad nisam zapostavljala školu zbog udruge. Bilo je tu naravno odgođenih aktivnosti i sastanaka i svega toga, no kad sam mogla uskočila sam i to je zapravo razlog zašto sam bila toliko aktivna jer nisam uh, odgađala nešto što sam, na čemu sam mogla sudjelovati i uh, istaknula bih da je velika prednost na našoj udruzi to da većinu stvari dogovaramo online obzirom da nismo svi fizički prisutni sa svetama tako da sam često, primjerice, kad sam odlazila iz škole u busu umjesto da igram neku igricu ili slično, ja sam odgovarala na poruke, dogovarala na neke aktivnosti što, što nas čeka možda za tjedan, dva, mjesec dana. Tako da sam se zapravo skratila posao kod kuće i onda sam dalje mogla učiti i sve to tako da je to bilo tu raznih kombinacija i organizacija i sve nekako išlo svojim tokom. Tako da nisam previše planirala, e sad moram za školu, e sad moram za udrugu. Već jednostavno kako su aktivnosti dolazila, ako sam mogla posvetila sam se, ako ne odgodila sam ih. Tako da je to sve išlo nekako... Organizacija je pola posla. Da. <laughs> da. A tko ima volje nađe i načina, isto da. tako. Evo, što si upisala, fakultet je pred tobom. Upisala sam matematiku na PMF-u. Bilo je za očekivati. <laughs> <laughs> pa iako dosta ljudi je da nastaviti e, nešto s volontiranjem, možda neki socijalni rad i slično tako da su se dosta iznenadili kad bih rekla da upisujem matematiku, ali eto nije me zanimalo područje e, s društvenim i socijalnim radom, tako da eto izabrala sam matematiku. Ali evo sad kad si to spomenula, e, hoćeš li se nastaviti baviti volonterskim radom? E, nastavit ću svakako, iako vjerujem da ću morati e, smanjiti rad u udruzi, jer više to neće biti tako moguće, e, pogotovo jer dosta aktivnosti koje provodimo su u našem selu e, i zapravo fizički neću biti moći prisutna, no i dalje tu stoje naše online aktivnosti poput obavljanja nekih praćenja volontera i ostalih aktivnosti koje možemo raditi online kad nismo u sesvetama. Tako da koliko budem mogla, toliko budem pomagala i sve ćemo vidjeti kad dođe za to vrijeme, kako će stvari stajati da. Evo što planiraš nakon fakulteta, jel se vidiš tako, znaš ono te pitam gdje se vidiš za pet godina, imaš li nekakav dugoročni plan? Um, pa zapravo nemam tak neki plan. Rađe bih uh, to stavila za to vrijeme pa da onda mogu biti čime što, što nađem. Nego da se nadam pa onda da budem razočarana. No, uh, ne znam, vjerujem da će to biti... Um, Znači ipak nešto postoji. <laughs> <laughs> pa rekla bih da se ne vidim opet u tome smjeru s udrugama i sve to. Mislim, rado bih ja volontirala, ali ne sad da bih zapostavila uh, ovaj moj smjer matematike s volontiranjem i socijalnim radom. Dakle, i dalje smatram da bih se radije posvetila matematici i tome poslu nego uh, nekakvim društvenim događanjima. Da, svetu. zapravo, mislim da se zaključiti da ti je ipak obrazovanje da, nekako na prvom mjestu, što je i, da. i logično. E, imaš li možda, evo nekakvu poruku za mlade s obzirom na sve ovo što si osvojila na cijeloj tvoji status i položaj sigurna sam da imaš nešto dobro i jako za poručiti mladima Evo. Uh... Pa evo, jedino što mogu poručiti, je ono što trenutno meni najveća motivacija je to da kad stvarno misliš da tvoj trud nije vidljiv, da e, želiš izabrati nekak, nekakvu liniju manjeg otpora i sve to, da ipak odobereš onu liniju većeg otpora jer onda e, i naučiš nešto više i pokažeš sam sebi koliko možeš, pređeš neke svoje granice i nakon toga još će taj dodatak vjerojatno biti prepoznat od nekih... E, drugih pratitelja i sve to i eto možda čak i nagrađen tako se dogodilo meni i u školi i, e, I u državi u, možemo reći, i u državi, se da se nisi nadala i u druzi, ali eto krenula sam u drugu smatrajući da neću biti dovoljno dobra i odmah te godine sam postala najbolja u druzi. tako da nekako to razmišljanje da daješ svoj maksimum a tražiš minimum te zapravo dovede do, do neočekivanog, tako da eto. do cilja ako ne i dalje da Evo, Anja, jako lijepa poruka na kraju. Hvala ti puno na dolasku. Čestitke još jednom na nagradama na koje si osvojila i želim ti puno uspjeha u tvojom daljnjem školovanju, ali i životu koji je pred tobom. Hvala. Vama, poštovani slušatelji i gledatelji, hvala na pažnji. Gošća naše ovo tjedne emisije Neki novi klinci u programu Podravskog radija bila je Anja Dergez, jedna od dobitnica državne nagrade za volontiranje za 2021. godinu. Članica udruge Suma iz Podravskih sesveta, odlična učenica Đurđevačke gimnazije, buduća studentica PEV evo do iduće emisije lijepi vam pozdrav